poštovani gledatelji, još smo u Kupinoj, a večeras ćemo vidjeti taj običaj vinčaca koji se događa kod naše udavače Ana Marije. E, prije toga, ja bi da čujemo jednu šokačku pjesmu od naših Zlatnih polja koji večeras sviraje. To je večeras se kaže vinčac i prije se zvalo vinčac, a to mi liči sada kao da je to djevojačka večer, jel? Ovi kažu da je, ali rekao sam da to nije rekonstrukcija običaja vinčaca, nego se stvarnosti događa. Evo sa mnom je sestrična od udavače naše, Ana Marije, Blaženka Radičević. Pa Blaženka, za ovim velikim stolom vidim puno ženske čeljadi, tko su one, šta one tu sjede, šta rade? Tako, evo večeras nas ima jako puno. Tu su prijateljice s posla od naše mlade, tu su prijateljice iz sela i članice Kuda Kupina. Aha, šta će one raditi? Evo, one će večeras vezati ružmarin i članice Kuda će pjevat naš običaj vinčac. A te pjevan vinčac kad se udavala? Meni nije pjevan. Nije, pa vidit ćemo to kako ide, jel? Da, sad ćemo vidjeti večeras kako to ide. A dok si bila mala, jesi zapamtila kako to ide? Pa, zapamtila sam tek kad sam krenula u Kudu, onda smo krenuli to obnaga taj običaj i pjevat. Blaža, vidim sve spremno za vinčac. Jel to ima nekakvi vođa koji rukovodi time, jel to ide spontano? Tako je, Mata, evo sve je spremno, druge su došle, cure su spremne, posjedale su, svekrva je poslala ovako jedan fini kolač. A to je svekrva poslala? Tako je, to je svekrva kolač, prije jedno dva sata svekrva poslala svoje zaslanice, mlade, to je familija od mladoženje, mlade djevojke, jel, neudane koje su donijele kolač i donijeli su ovo crno vino koje je potrebno za, da ovaj običaj obavimo kako Bog zapovida. I tu je njezina djevojačka pletenica koja na nju gleda zadnji puta sada, jel da, i gotovo više. Znači, svoju pletenicu gleda zadnji puta. I ovdje je ovaj ružmarin koji će sad ove cure ovdje sve tijekom te pjesme fino ukrasiti za subotu, za svatovo, jel? Ma znaš šta? A, nema tu neki, niko tu nije be neki zapovjednik, to je eto tako malo. Da, da, da. I mlada je tu glavna zapravo, jel? Ali evo, njezina počimalja je tu iz prvog reda iz crkve koja počinje, ona će započeti pjesmu, svi će se fino dić i otpjevat, neko će zaplakat, neko će zapjevati. Onda ćemo poslije fino večerat i to je to. Da, da. Znaš što mene zanima? Ova svekrvina torta. Koliko kora ima, ili ima kakvi kličkavi fil, ili je to voćna, kakva je torta? Znači, kad otpjevamo vinčac, kad pjesma završi, onda će mlada fino po zadnji put kao cura, jel? Kao cura, ne zadnji put kao žena, ima još će ona nazdraviti posljednji put kao cura sa svojim drugama, crno vino, čuće se u pjesmi gdje se spominje i crno vino, i kolač bijeli, i cvijeće šareno. I onda će posljednji put nazdraviti kao cura i onda će poslije tijekom večeri kad se izigraju, ispjevaju, nećemo reći šta još, ali tako sve ostalo, onda će taj kolač podijeliti sa svojim drugom kad krenu kući i svaka će sa svojim kolačem krenuti kući. Inače taj kolač reže netko od najčešće, ne najčešće, nego uvijek brat, jel, ili nekakav bratić, ali mora biti momak. E, u ovom slučaju moja seka nema baš brata, jel, pa će tu jedan komšija koji je prvi uskočiti u pomoć. Aha, ali ima kakve vjerovanja. Ima jedno zanimljivo vjerovanje. Jedno zanimljivo vjerovanje. Znači, kad taj momak bude došao rezati taj kolač, ali on će, to su sve cure neudane, tako, buduće, mlade, on će gledati da svojoj simpatiji ili da tako jedan curi na koju on pikira, odreže najveći komad. E, onda će tu biti zanimljivo, jel? Koja cura dobije najveći komad, ta bi mogla biti iduća. Pomozi Bože i Gospod, pomozi Bože i ovaj dan današnji, i ovaj sadašnji.
Moje, što je mene snašlo, vas ne obišlo. Živjeli! Živjeli!
Ana Marija, ja moram ovako to preko trpeze jer je gužva, puno si ti ja svoji drugi i susjeda i kuvačica i ne znam ti ja čega sve skupila. Evo, siguran sam da si jako zadovoljna i vesela što se ovaj običaj u Kupini održava nakon dugo, dugo godina. Jesam, jako sam zadovoljna i moram zahvaliti svojim drugama i kolegicama s posla i svima što su mi pomogli da oživim opet ovaj običaj nakon, pa ima više od 20 godina sigurno, znači koliko se nije u Kupini održavao. Ana Marija, de mi reci, ovaj sad u svatovima okolo rijetko ko ovaj ružmarinom kiti svatove, jel u Kupini običaj da se uvijek kiti ili ne, ili je to samo sada? Nije običaj, ali ja sam htjela. Nisam to dugo vidjela i volim ružmarin, volim taj miris, volim sve što on predstavlja. Da. E, a vidi sad ovo, jesi čula ovo, mnogi to mladi ne znaje, zato vi cure, kad se budete udavale, ili bio vinčac ili ne, kitite svatove ružmarinom, jer to je naša stara tradicijska kultura. A šta znači ovaj ružmarin u svatovima? E, znači blagostanje u novoj obitelji i najglavnije, ružmarin je znak plodnosti. E sad, mlada, mogu ti slobodno da reći mlada, koju ćeš ti pjesmu sada naručiti od svirača, recimo, ajde. To je moje rodno selo, ipak smo mi u Kupini, pa evo malo, to je moje rodno selo meni za dušu.